prvi dan velikoga trodnevlja, veliki petak, mnoštvo vjernika sudjeluje u pobožnosti križnoga puta. U kojem se na poseban način evo razmatramo Kristovu muku koja se danas ostvarila, koja je na neki način vrhunac Božje ljubavi prema nama. Isuse Kriste, htio bi ti se približiti hodajući korak po korak tvojim putem do Kalvarije. Tako su na križnome putu vjernici bili i u brodskom Franjevačkom samostanu. Želim ti biti prijatelj i dovesti te u zajednicu mojih prijatelja, udahnuti ti mog duha i poslati te da podižeš one koji me ne znaju, susresti u bolestima, gladi, golotinji, beskućništvu i osam. Već tradicionalna pobožnost križnog puta predmole učenici i djelatnici naše Franjevačke klasične gimnazije, pa tako će to biti i danas. A evo, kulturno društvo Vesele Šokice pjevaće tradicionalni napjev Gospin plać tijekom križnog puta. Različitim simbolima vjernici u prisutnju događaja koji su se zbili prije otprilike 2000 godina. Oltar je ogoljen, koji simbolizira dakle da je Krist kao zaručni crkve dakle uzet, simbolizira Kristovu uzetost, dakle njegovu muku, njegovu smrt. Zato današnji veliki petak na poseban način značajna evo tišina tijekom obreda. Crkva ne slavi Euharistiju, nego se evo posebnim obredima spominje Kristove muke i smrti. U središtu je događanja tijekom velikoga petka i ističe križ. Kao simbol ljubavi, evo na veliki četvrtak Isus je učenicima oprao noge, da im pokaže svoju ljubav, a ta ljubav je svoj vrhunac evo dosegla u Kristovoj muci i smrti na križu. Za opačine naše njega satriješe, na njega pade kazna radi našega mira, njegove nas rane iscijeliše. Kršćanska vjera napominje da je odgovor na pitanje ljudske patnje. Kršćanski naš pogled na patnju biblijski da je svaka patnja na poseban način sudjelovanja u Kristovim patnjama. Kao što će reći Sveti Pavo, ja nadopunjam ono što nedostaje mukama Kristove. Ne da Kristove muci nešto ne nedostaje, nego Bog nas čini po našoj patnji dionicima svoje muke i tako zajedno, evo, onaj koji pati zajedno s Kristom sudjeluje u spašavanju, oslobađanju ovoga svijeta u kojem živimo. Vjernici stoga nastavljaju svoj put prema nedjelji i Uskrsu. Klanjamo se Kriste, blagoslovljeni. Jesi svojim svijetom.